Ispod medičarskog šatora možemo kupiti mnogobrojne proizvode. Najpoznatije su naravno licitarska srca. To su mali, crveni, obojeni bedenjaci koji se redovito kupuju kao poklon. Da li simpatiji, da li kumčetu ili najboljoj prijateljici. Uz srca tu se može kupiti i gverc. To je danas alkoholno piće koje se dobiva fermentacijom meda. Izrada tog pića je tajna. Svaki licitar ljubomorno je čuva. Na licitarskom štandu svoje su veselje nalazila i djeca. Njima su se kupovala čisla, odnosno krunice. To su mali kolačići, obojani obično u žuto i svjetlo rozo i oni su zapravo, iako su predstavljali krunicu, djeca bi ih redovito pojela. Ona su zapravo bila izvor slatkiša. Medičari nam izrađuju i votive. To su zavjetni predmeti napravljeni od voska. Obično se izrađuju u obliku neke životinje ili na primjer dijela tijela. One se kupuju i nose u crkvu, na oltar sveca zaštitnika kojemu se želimo pomoliti za ozdravljenje. Da li stoke, na primjer ako nam je krava bolesna, nosimo votiv u obliku krave, ili ako imamo oboljenje ruke, nosimo votiv u obliku ruke. Medičari se kao obrtnici prvi put javljaju u 13. stoljeću na području centralne Europe, to jest Njemačke, Austrije i Švicarske. Proizvodi koje danas znamo kao tipični medičarski proizvedeni su prvi put u samostanskim kuhinjama. Ja sam Nada Lukša iz Donjeg Vidovca, bavim se medičarstvom. Sada se nalazim u mojoj radioni. Moj suprug se počeo baviti medičarstvom 1970. godine. Poslije njegove smrti preuzela sam ja sa djecom i sada se svi skupa bavimo s medičarstvom. Vijeka, obrtnici su vezani uz crkvene redove. Za područje Međimurja posebno su značajni pavlini, koji u 13. stoljeću na području današnjeg Šenkovca osnivaju svoj samostan. Crkveni ljudi bili su izvrsni kupci svih medičarskih proizvoda, a pogotovo onog koji su danas gotovo i zaboravili – svijeća.